Bog, ja sam Maja, a ovo je Sunči. Danas ćemo vam predstaviti igračke uz koje će se vaš ljubimac zabaviti, a ujedno i potrošiti višak energije. Igračke za kućne ljubimce različitih su boja, oblika i materijala, a sve su netoksične i prilagođene potrebama kućnih ljubimaca. Korisne su u svakodnevnom životu za zabavu, žvakanje, razvijanje odnosa s vlasnikom, smanjenje stresa i dosade, opuštanje, mentalnu stimulaciju i zdravu potrošnju energije. Uz pomoć igračaka možemo umanjiti potrebu za žvakanjem naših stvari, poput papuča ili namještaja, pogotovo kod štenaca koji su nestašni, rastu im zubići i imaju potrebu žvakati sve ono što zapravo ne bi smjeli. Osim toga, nestašne pse ili mace uz igračke možemo odvratiti da nas grizu za noge ili ruke. Igračke su i odlična zabava za ljubimce kada ih ostavljamo same kod kuće. S igračkama će se zabaviti, umoriti i nakon toga spavati i na miru pričekati da se vratimo s posla. Igračke nam mogu pomoći i u šetnjama s psom. Bacanje loptice ili natezanje natezalicom izmorit će psa i produbiti naš odnos s njim. A u periodu kada ne možemo ići u dulje šetnje, interaktivne igračke kod kojih ljubimac mora razmišljati će ga mentalno umoriti i potrošiti višak njegove energije. Igračke na štapu koje na vezici imaju perje ili plišanog miša u vašoj će maci pobuditi lovca i zadovoljiti njenu potrebu za hvatanjem plijena. Isto tako, plišane igračke punjene mačjom metvicom probudit će njenu volju i želju za igrom i potrošiti višak nakupljene energije. Ako vaš ljubimac ima problema s prekomjernom tjelesnom težinom, zabavljanje igračkama ubrzat će proces gubitka kilograma. Izbor igračaka je stvarno velik. Različiti ljubimci preferirat će različite igračke, no kod odabira pripazite da igračka veličinom i materijalom odgovara vašem ljubimcu kako ju ne bi pojeo ili se ne bi tijekom igre ozlijedio. Koristi od igračaka su doista brojne, a svakodnevna igra sigurno će uveseliti i vas i vašeg ljubimca. Do sljedećeg puta, ostanite zaigrani!